Glava 5. Čujte, svećenici, i pazi, dome Izraelov, i slušaj, dome Carev, jer je vama sud, jer ste zamka u mispi i mreža razapeta na taboru. Iz potaje klaše oni koji zalaze, ali ću ih ja pokarati sve. Ja poznajem Efraima i Izrael nije sakriven od mene. Jer sada činiš blud, Efraime, Izrael se oskvrni. Ne upravljaju djela svojih da se vrate k Bogu svojemu, jer je duh bludnički u njima i ne znaju Gospoda. I ponositost Izraelova svjedoči mu u oči. Zato će Izrael i Efraim pasti za bezakonje svoje, pašće i Juda s njima. Ići će s ovcama svojim i s govedima svojim da traže Gospoda, ali ga neće naći. Uklonio se od njih. Iznevjeriše Gospoda jer izrodiše tuđe sinove. Zato će ih proždrijeti mjesec dana s dostojanjem njihovim. Trubite u rok u Gabi, u trubu u Rami. Vičite u Betavenu, za tobom, Benjamine. Efraim će opustjeti u dan kara. Objavih među plemenima Izraelovim što će zacijelo biti. Knezovi su Judini kao oni koji premještaju među. Izliču na njih kao vodu jarost svoju. Efraimu se čini nasilje, satrvenje sudom, jer od svoje volje otide za zapovješću. Zato ću ja biti Efraimu kao moljac i kao crv domu Judinu. I Efraim vidje bolest svoju i Juda svoju ranu, i otide Efraim k Asircu i Juda posla k caru koji bi ga branio, ali vas on ne može iscijeliti, niti će vas oprostiti rane vaše. Jer ću ja biti kao lav Efraimu, kao lavić domu Judinu. Ja ću zgrabiti i otići ću, odnjeću i niko neće izbaviti. Otići ću i vratit ću se na svoje mjesto, dokle ne priznadu svoju krivicu i potraži lice moje. Kad budu u nevolji, tražit će me.